Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Pressing. Posljednjih dana puno slušamo o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, o pregovorima, o izbornom zakonu, o važnosti da se očuva njihova konstitutivnost. No postoji jedna susjedna država gdje je položaj Hrvata puno teži nego u Bosni i Hercegovini, a to je Srbija. Kakvo je stanje tamo, kako je Hrvatima u Vojvodini i Srbiji, kojih prema popisu iz 2011. bilo oko 58.000, a gdje nemaju zajamčenog zastupnika u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kao što primjerice u Hrvatskom saboru imaju Srbi iz Hrvatske. O tome i aktualnim političkim temama i nadolazećim izborima u Srbiji večeras razgovaram s predsjednikom stranke Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislavom Žigmanovom, koji je u studiju N1 u Beogradu. Dobra večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao i pozdravljam sve gledatelje vaše televizije. Evo, krenimo na početak. Kako biste vi ocijenili trenutni položaj Hrvata u Srbiji? Dakle, u odnosu na ono prije, je li isti, ima li poboljšanja ili je pogoršan? Mi smo živa zajednica koja je unutar sebe dobro organizirana, gdje samo u području kulture imamo 50 udruga koje godišnje produciraju 300 manifestacija. Dobro smo organizirani u području obrazovanja, institucionalno također imamo pristojne institucije sa razvijenim kapacitetima koji mogu suvislo odgovarati na izazove s kojima se suočava, napose u onim koji su u neposrednoj nadležnosti samih hrvatskih institucija. Kada je u pitanju rješavanje naših problema, tu u nekim segmentima vidimo da je bilo pomaka, napose kada je u pitanju obrazovanje, rješeno je pitanje lektora i obrazovanja osoba koje rade u obrazovanju na hrvatskom. Proaktivno je bilo riješeno prije nekoliko godina, a nakon 15 godina postojanja obrazovanja bez jednog udžbenika na hrvatskom, pitanje udžbenika. Sada smo u tim procesima jedna od najbolje pozicioniranih zajednica, imamo najveći broj udžbenika. Kada je u pitanju informiranje, također imamo dobru mrežu informativnih sadržaja i u elektroničkim medijima, prije svega na pokrajinskom televizijskom servisu i našem tjedniku Hrvatska riječ. Međutim, situacija u kojoj se nalaze hrvatske zajednice ne ovisi samo o našoj posluženosti, posvećenosti, kompetencijama kada su u pitanju davanje odgovora, nego i naš društveni ambijent. I tu smo u posljednjih nekoliko godina bilježili određene pomake nakon, to moramo reći, povijesnog susreta dvaju predsjednika 2017. godine, prvo 2016. godine u listopadu u Subotici i kasnije uzvratnom u veljači 2017. predsjednika Aleksandra Vučića i tadašnje predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, gdje su neka pitanja priznate da postoje kada je u pitanju hrvatska zajednice i kada su se oni počeli rješavati. Sjećate se Dom kulture u Tavankutu, Most u Monoštoru, pitanje obnove kupovine dijele rodne kuće, Bana Jelačića obnove, rješavanje prostora u Beogradu, otvaranje lektorata i stavljanje u funkciju. Međutim, još uvijek nemamo cjelinu svih pitanja koje su pred nama, svih izazova s kojima smo suočeni, riješeno. Najveći problem jeste što smo isključenih iz procesa donošenja odluka, to je članak 9 međudržavnog sporazuma kojim se jamči institut garantiranih mandata, Hrvati u Republici Srbiji nakon 17 godina još uvijek ne upražnjavaju. To jest ne koristimo sistem. Zašto se evo to ne provodi ni nakon 18 godina? Podsjećam, 2004. tadašnja još državna zajednica Srbija, Crna Gora i Republika Hrvatska potpisale su taj sporazum o zaštiti prava nacionalnih manjina koji predviđa i zastupljenost u predstavničkim tijelima, kako onim lokalnim, tako i državnim. Dakle, zašto nije došlo u 18 godina do toga da Hrvati imaju zastupnika u Narodnoj skupštini, odnosno koji je razlog da ga ne uspijevaju dobiti kao druge nacionalne manjine? To sigurno nije pitanje za koje ja mogu dati meritoran odgovor. To su pitanja za oni koji su do sada bili na vlasti, od onih prodemokratskih pa sve do današnjih. U Srbiji pitanje političke reprezentacije nacionalnih manjina nije dobro riješeno, samo velike, brojčano velike i teritorijalne koncentrirane manjine imaju svoje zastupstvo. Hrvati kao relativno manjina sa srednjim brojem građana, pripadnika, koja je teritorijalno disperzirana, koja je negativno, vrlo snažno označena, gdje su još uvijek potencijali unutar mobilizacije vlastitog tijela
relativno skromni. Do sada, po modelu koji postoji, nije to uspjela. Mi uvijek iskazujemo očekivanje da se počne primjenjivati. Nađena su neka simulativna i rješenja koja nisu se pokazala ispravnim. Morate onda u takvim situacijama i prilikama predizborno se nametati, koalirati i vidjeti hoćete li na koji način osigurati zastupstvo. Sada smo u trenutačnom takvom položaju da imamo vijećnike u dvije gradske, to jest općinske samouprave i nigdje više. Naravno da je to tako nešto neodrživo. Naravno da bez političkog zastupstva, bez participacije u procesima donošenja odluka vi vrlo malo možete toga postići. Napose u zemljama nekonsolidirane demokracije, demokracije koja ima problema sa funkcioniranjem institucija, gdje imate problema sa vladavinom prava i gdje imate nerazvijene manjinske politike. Jeste li imali razgovore sa političkim predstavnicima Srbije da se taj zakon izmjeni? Oni su govorili da bi se morao Ustav mijenjati, pa ste vi nedavno, kad je bio referendum o izmjenama Ustava Srbije, kad je riječ o pravosuđu, odnosno izboru sudaca i tužitelja, rekli da je to bila prilika da se tim referendumom promijeni i Ustav kad je riječ o izboru zastupnika manjina. Dakle, je li postoji nekakav dijalog ili je li postoja o tome da se riješi ovaj problem? Ili sve ostaje na onim bilateralnim susretima državnika iz Hrvatske i Srbije i tim sastancima gdje se to protokolarno spomene? Čuli smo velik broj i relativno često izgovora kako se ne može primijeniti članak sporazuma. Razlozi su bili također raznovrsni, ali je činjenica da se on ne primjenjuje i da 18 godina mi ne sudjelujemo u procesima donošenja odluka. To je frustrirajuće jer se mrve potencijali zajednice, jer vi vašu energiju trošite na brojnim drugim stvarima, procesima i tako dalje, a ne možete unutar institucija rješavati probleme zajednice koja je relativno mlada u smislu da tek od proteklih 20 godina ostvarujemo svoje prava. Mi smo dugo stoljetno prisutni na ovom prostoru, ali smo bili konstitutivni narod u bivšoj Jugoslaviji i nismo imali manjinske institucije, nismo ostvarili manjinske prava. To počinjemo ostvariti tek nakon 2002. godine. 2004. godine je potpisan sporazum o međusobnoj zaštiti manjine između Republike Hrvatske i državne zajednice, tada Srbije i Crne Gore. Međutim, dio koji se odnosi na političku reprezentaciju nikada nije proveden. Nađena su neka surogati rješenja, takozvani prirodni prag, ali je to nemoguće za ostvariti, rekao sam, brojčano velikim i teritorijalno koncentriranim zajednicama. To pretpostavlja da konkretno Hrvati u Srbiji više od jedne trećine građana sa pravom glasa glasa za Hrvatsku listu, a reći ću ne zato da bih nešto, ne daj Bože, napakostio, nego komparativnih uvida radi da predstavnici srpske zajednice u Republici Hrvatskoj, čak i njihovi prvaci, ne osvajaju ni 10% glasova osoba srpske nacionalnosti koji imaju pravo glasa. Kako biste onda to baš usporedili, evo, sa zastupljenošću Srba u Hrvatskom saboru koji imaju zajamčena 3 zastupnika i koji se obično priklone vladajućoj većini nakon izbora? Naravno, Srba u postotku stanovništva Hrvatske više nego Hrvata u Srbiji, ali zato imaju 3 zajamčena zastupnika. Vidite, vi u takvoj situaciji imate lagodnu, kako bih rekao, lagodnu poziciju. Možete predizborno nikoga ni na šta referirati, iskazati svoje očekivanja, iznijeti platformu koju će se poslije izbora netko prihvatiti ili neće. Ali tu ne treba samo gledati pitanje Hrvatskog sabora. Treba vidjeti 10 dožupana, 40-tak načelnika, donačelnika, gradonačelnika i dogradonačelnika u lokalnim samouprava. To vam je cijela jedna plejada onih koji su uključeni u procese rješavanja problema i izazova srpske zajednice. U Srbiji je toga nula. Razumijete? Nula. I vi ne možete onda ni na koji način biti dionik takvih procesa ako vas drže svezanim, razumijete, i rukama i nogama. A svi kažu treba da se bavite politikom. U Srbiji postoji neka prava manjina, ima riješeno politička participacija, Mađari imaju, Bošnjaci imaju, ali ne kažu zašto mi nemamo. Naravno da to ima svoju, kako bih rekao, i stratešku važnu funkciju, jer mi smo zajednica koja i zbog toga još uvijek ima
daleko veći broj problema od drugih zajednica i naravno sporije rješavamo. Naravno da tome pridonosi naš specifični položaj. Mi smo ranjena zajednica, zajednica koja je 90. godina bila objekt jedina u Srbiji, to je u Vojvodini, ako izmijem Bošnjake i Albance, koja je bila predmet objektom etnički motiviranog nasilja, protjeravanja, ubojstava, za čije zločine je osuđena osoba koja je bio dionik političkog života u Srbiji 90. godina, to je Vojislav Šešelj, da smo zajednica koja ima, spram koje građani Srbije, najveći negativni, kako bih rekao, negativne stereotipe. Mi smo najomraženija zajednica u Republici Srbije, teritorijalno smo disperizirani, stalne su napetosti, nažalost, između Republike Hrvatske i Republike Srbije. U takvom onda kontekstu plivati, biti aktivan i živ je izuzetno složeno. Naravno, mi se ne predajemo, znamo čemu smo posvećeni, demokraciji, temeljnim vrijednostima Europe, kršćanstva, ne radimo ništa ni na čiju štetu, želimo samo da nam se dopusti ono što pravima je u Republici Srbiji propisano i što je Srbija preuzela kao svoju obvezu u bilateralnim suradničkim odnosima, što je završeno sa sporazumima sa Republikom Hrvatskom. Ništa više, a vidimo da daleko, kako bih rekao, bolje, daleko više i kad su u pitanju pozicije u strukturama institucije gdje se odlučuje, i kad je u pitanju razmjerna zastupljenost, i kad je u pitanju obim novca, ne samo po broju, jer su oni zajednice koje Srbi u Hrvatskoj tri puta brojnija. Ako pogledate količinu novca koju imaju na raspolaganju, onda tu dolazimo u neke proporcije da je nekoliko desetina puta veća količina novca. Da malo pojasnimo i same te brojeve. Dakle, prema popisu stanovništva iz 2011. kao što sam rekao na početku emisije, oko 58 tisuća Hrvata živjelo je u Srbiji koja je imala nešto više od 7 milijuna stanovnika, od toga 47 tisuća u Vojvodini. Dakle, ipak su koncentrirani mahom u Vojvodini, to najviše, ako se ne varam, u Bačkoj, nešto manje u Srijemu zbog upravo ovih posljedica rata i protjerivanja, i Beograd, ako se ne varam. No, popis je ove godine, vi imate i kampanju Znam tko sam, pozivate Hrvate da se izjasne da su po nacionalnosti Hrvati, da govore hrvatski jezik, da su rimokatolici. Očekujete li pad tog broja budući da broj Hrvata se konstantno iz popisa u popis stanovništva u Srbiji smanjuje? Mi vjerujemo da je broj koji je popis službeno registrirao daleko veći kada su u pitanju Hrvati u Srbiji. Ako pogledate disperziju, oni koji su se regionalno izjasnili, nacionalnom smislu se nisu izjasnili, koji su se etnički mimikrizirali, onda to nas stavlja u poziciju da vjerujemo da je broj Hrvata daleko veći. Ovdje je problem strah kada je u pitanju očitovanje vašeg nacionalnog identiteta. Mi ćemo raditi jednu kampanju koja će biti pozitivna, kreativna, koja će biti usmjerena ohrabrivanje pripadnika hrvatske zajednice da se u Srbiji na popisu koji će biti u listopadu ove godine bez ikakvog skrupula, bez ikakvih zatega izjasne kao Hrvati, da kažu da im je materinski jezik hrvatski i da su pripadnici u većini, u velikoj većini, rimokatoličke vjeroispovijesti. To je legitimno ući u jedan proces ohrabrivanja, tim prije, jer sam rekao da je broj i vrsta sadržaja u prostoru javnosti sa antihrvatskim resentimanima neki puta ne samo učestao i velik, nego su sadržaji i grozomorni. Gotovo da se danas koji smo ostali ovdje živjeti u Srbiji stavljamo funkciju odgovornosti za događaje sa kojima nikada nismo imali veze, a to su iz 40. godina. U tom smislu mislimo da takva jedna vrsta aktivnost je više nego dobrodošla, da ona mora biti i od šire društvene i političke zajednice prihvaćena i podržana, jer ukoliko u 21. stoljeću na početku ne možemo jasno i bez straha reći tko smo, kojim se jezikom služimo, kojoj vjeri ili crkvi, denominaciji pripadamo, onda bojim se da će Srbija biti markirana kao država koja ima određene deficite kada je u pitanju stupanj demokracije, ostvarenost tolerancije i multikulturalnih politika koje trebaju imati sigurnost
i odsustvo straha kada su u pitanju svi građani. Kako ocjenjujete politiku koju predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i njegovi suradnici vode kako prema Hrvatskoj, tako prema Hrvatima općenito, pa i prema Hrvatima u Srbiji? Ako sam dobro razumio međudržavne odnose, oni u posljednjih dvije godine gotovo da ne postoje. Počela je jedna nova faza sa dolaskom administracije na čelu premijera Andreja Plenkovića, bilo je uzvratnih posjeta ministara vanjskih poslova, bilo je riječi da će se Subotička deklaracija koja je potpisana u listopadu 2016. godine početi ostvarivati. Svjedoci smo da od toga posljednjih godinu dana, osim sporadičnih komunikacija putem prosvjednih nota, ne postoji. Naravno da se mi tomu ne radujemo, naprotiv, mi zbog toga žalimo jer smo osjećamo izravne posljedice takvog stanja, takvim prilikama ne pridonosimo, naprotiv hoćemo biti konstruktivni čimbenik u hrvatsko-srpskim odnosima, ali je de facto, to i vi znate, da na najvišoj razini posljednji susret je bio dolazak gospodina Jandrokovića u službenu posjetu tada predsjednici Skupštine Maji Gojković, koji je neslavno završio paljenjem i gaženjem zastave od jednog zastupnika osuđenog ratnog zločinca Vojislava Šešelja. Nakon toga bilo je nekih pomaka, ali sada vidimo da nema. Kada je u pitanju odnos hrvatske zajednice spram aktualne vlasti u Republici Srbiji, mi smo uvijek bili za to da surađujemo sa svim instancama, iskazivali smo naše potrebe, vrlo jasno smo ukazivali da smo spremni na suradnju, neke kapitalne stvari smo riješili, već sam neke nabrojao, postigli smo, ali stalno ukazujemo da to nije cjelina problema. Mi hoćemo biti u dostojanstvu priznati kao ravnopravni građani koji će biti u punom kapacitetu integrirani u društvu, a ne da budemo objekti različitih politika koje imaju za cilj da nas razdvoje, da nas isključe iz struktura javne uprave, da se negativno označimo, da se moramo skrivati kada su u pitanju svjedočenja našeg identiteta i na koncu da imamo neku vrstu stigme u nekim situacijama od strane nekih aktera, da smo ono promotori, apostoli nekakve ustošofilije, ne daj Bože, ili da smo instrumenti Zagreba gdje remetimo određenu vrstu, kako bih rekao, nastojanja u Republici Srbiji. Mi naravno to sa gnušanjem odbacujemo. Mi smo lojalni građani Republike Srbije kojima je stalo do ravnopravnosti i vlastitog dostojanstva u punom kapacitetu. Ništa više. Spominjalo se negdje na jesen 2020. da bi vam premijerka Brnabić mogla ponuditi da postanete državni tajnik u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava. Je li vam to ikad ponuđeno? Što je bilo s tim? Vidite, nama i meni kao predsjedniku jedine relevantne političke stranke, Demokratskom savezu Hrvata u Vojvodini, to nikada nije nitko osobno ili službeno priopćio. U te razgovore, nažalost, nisu bili uključeni predstavnici hrvatske zajednice direktno. Na valu izuzetno dobrih postupaka novih vlasti u Republici Hrvatskoj i pozicioniranja predstavnika srpske zajednice, ne samo na pozicije unutar ministarstva, nego dobivanjem i do predsjedničkog mjesta, bilo je zaočekivati da neka vrsta uzvratne geste, kada je u pitanju rješavanje pitanja isključenosti Hrvata iz procesa donošenja odluka iz institucija, da se nađe neko ad hoc privremeno rješenje. Mi u tim razgovorima na visokoj razini nismo sudjelovali. Sudjelovao je veleposlanik Republike Hrvatske u Beogradu sa predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem. On je to iznosio u medijima. To je spinovano da sam ja predviđen i viđen. Naravno da od toga nije bilo ništa. Stvorila se možda neka klima da smo mi to odbili, stvorila se neki dojam da smo mi prekruti, da nismo spremni na suradnju. U Zagreb su se slale informacije da mi ne želimo biti, da i dalje ćemo ostati neka vrsta remetiračkog faktora, ali de facto nije bilo nikada službenih razgovora. Dakle, nikad vas nitko nije nazvao, ponudio, pozvao u vladu Srbije na sastanak i ponudio vam da budete državni tajnik? Ne, za razliku od pokrajinske vlade gdje smo ušli u pregovore i gdje smo dobili mjesto zamjenika tajnika u tajništvu za kulturu, informiranje i vjerske zajednice, gdje imamo pomoćnika u tajništvu za poljoprivredu i gdje imamo jednu
jednu savjetnicu. Slično je bilo i kada je u pitanju grad Novi Sad, kada smo rekli hoćemo ući u proces vertikalnog uključivanja predstavnika Hrvatske zajednice od Republike preko gradova gdje smo više zainteresirani, to je Subotica, Sombor, Bač, Apatin, gdje imamo značajnu koncentraciju pripadnika Hrvatske zajednice, sve je stalo iz nama nerazumljivih razloga. Kao da se htio napraviti neka vrsta procijepa, malo ćemo im dati, a onda ćemo sve ključne stvari zatvoriti, mene označiti kao osobu koja je nesuradljiva, koja je tvrda, koja ima suficit ustašofilstva, a sa druge strane pokrenuti cijeli niz procesa koji su bili usmjereni na afirmaciju takozvanih bunjevaca ne Hrvata, sa uvođenjem bunjevačkog jezika i tako dalje i tako dalje. S druge strane, kao da smo kažnjeni zbog toga što smo ušli od strane iste stranke, Srpske napredne stranke, što smo ušli u proces suradnje. To je malo čudno. Dakle, na razini države nemate suradnju sa Srpskom naprednom strankom, na razini pokrajine Vojvodine imate. Sami spominjete razliku u nekim gradovima, koliko znam, u Subotici ste u oporbi, ako se ne varam. No, evo, kad ste već spomenuli bunjevce i proglašenje bunjevačkog jezika službenim u gradu Subotici, gdje su osim srpskog već službeni mađarski i hrvatski, dosta ste oko toga prosvjedovali. No, zapravo, kako komentirate da se istodobno bunjevački jezik proglašava službenim u Subotici, a hrvatski jezik se negira u udžbenicima osmih razreda osnovnih škola i naziva se zapravo srpskim, kojeg Hrvati zovu hrvatskim? To su sve paradoksi i apsurdi s kojima se mi, nažalost, svakodnevno susrećemo. Ukazivali smo vrlo jasno da ne postoji pravni osnov za uvođenje takozvanog bunjevačkog jezika, jer zakon o službenoj uporabi kazuje da mora biti 15% pripadnika određene zajednice da bi jezik bio u službenoj uporabi. Ukazivali smo da je to suprotno duhu i određenim člancima sporazuma o međusobnoj zaštiti manjina sa Republikom Hrvatskom, jer je to miješanje u identitetski spor jedne zajednice. Sa treće strane, ukazivali smo na apsurdnost znanstveno jezičnog, kako bih rekao, tretmana tog pitanja, jer nešto što je govor, što je dijalekt, nema potencijal ni u jednom segmentu punine jezika u suvremenom služenju. I na koncu, ali ne manje značajno, smo ukazali da po istom modelu hrvatski bude uveden u Sombor, Apatin i Bač, gdje nas ima sličan postotak, i u tijela autonomne pokrajine Vojvodine. Reakcija je bila prijetnje smrću predsjednici Hrvatskog nacionalnog vijeća koja je to pokrenula, gospođi Jasni Vojnić, i e-mailom na sjedište Demokratskog saveza da će doći neka osoba sa automatskom puškom i sve nas pobiti u smrdljivom ustaškom staništu. Mi smo, naravno, ukazivajući na sve to, slali vrlo jasnu poruku da se tako što ne može dogoditi, da je to suprotno normativnom pravnom okviru, da će to biti u funkciji štete hrvatsko-srpskih odnosa, ali očito da onaj koji je imao moć je to sproveo i postigao određene ciljeve. Bilo je zaočekivati da će Hrvatska, kao što i jeste, reagiralo vrlo snažno, odlučno, stavljajući nas u zaštitu. A sa druge strane, za nekoliko mjeseci kasnije bili smo svjedoci drugog paradoksalnog situacije, da nešto što je u normativno, formalno-pravnom okviru Republike Srbije prihvaćeno, recimo ratifikacijom Evropske povelje o regionalnim manjinskim jezicima, jedan od jezika koji je Srbija priznali jeste i hrvatski, da se on u obrazovnom prosvjetnom sistemu ne smije spominjati, to jest može se spominjati kao neka vrsta inačice srpskog kojim se služe Hrvati. I naravno da smo mi također reagirali, da je tako što nedopustivo, jer gledajte, to onda... Vidim da je pučki pravobranitelj, odnosno zaštitnik građana, kako se to zove u Srbiji, zatražio od ministarstva da povuče te udžbenike. Ima li odgovore od ministarstva? To je bilo na inicijativu Hrvatskog nacionalnog vijeća još u listopadu mjesecu. Sada se stiglo njegovo rješenje. Institut pučkog pravobranitelja pripada četvrtoj grani vlasti. Njegove preporuke, stajališta nisu obvezujuće. On je rekao da očekuje od Ministarstva prosvjete da to isto učini. Ono do sada nije učinilo.
i to pitanje hrvatskog jezika, to jest nepostojanje njega kao takvog u Republici Srbiji, ima jednu drugu dimenziju i drugu dimenziju kada su u pitanju Hrvati u Srbiji, ne samo kada su u pitanju odnosi spram Hrvatske i stajalište službene hrvatske politike, znanosti itd., jezikoslovaca itd., jer mi se onda, koji se služimo hrvatskim jezikom, u startu na simboličkom planu označavamo kao neki koji kradu nešto, koji otimaju, koji nemaju neku vrstu lojalnosti spram nekih istina ovdje, mi smo neka ugroza, neki lašci, kradljivci, koji nešto što ne postoje hoće uzeti itd. Što dodatno onda usložnjava našu poziciju. Jer ako ste vi markirani neko ko hoće nešto uzeti, nešto lažno prisvojiti, vi ste, naravno, uvijek objekt neke sumnje i nekih negativnih projekcija. Kad govorimo o otimanju, evo, Hrvatska sad oštro prosvjeduje i optužuje Srbiju da otima Dubrovačku književnost zbog zakona o kulturnom nasljeđu kojim se ta književnost proglašava u Srbiji zajedničkom baštinom i Hrvata i Srba. Kako gledate na cijelu tu priču? Slično kao i na pitanju o postojanju hrvatskog jezika. Ono što javnost u Hrvatskoj, nažalost, ne zna, jer nema kontinuirane uvide onome što se u Srbiji događa, ono što se piše ili objavljuje iz Srbije jesu neke efemerije koje se tiču estrade, naravno koronskih pitanja, dominacija u posljednjih mjesec dana, tragične situacije mladića iz Splita, ali ono što je na dijelu u Srbiji nema u kontinuitetu određenu vrstu cjelovitih i stalnih uvida. Ista kuhinja koja stoji u procesu prisvajanja i donošenja zakona o kulturnom nasljeđu i prisvajanja Dubrovačke književnosti i stavljanju korpus iz Srpske je ista struktura koja je uvela i stručno bila podrška u uvođenju takozvanog bunjevačkog jezika. Znači, vi imate jednu politiku koja se, nažalost, stalno ostvaruje i gdje vi imate jednu vrstu stalnog, kako bih rekao, dovođenje u pitanje postojanja svega onoga što je hrvatskog. Mi to iskušavamo dvostruko, otuđivanjem bunjevaca, izvlačenjem iz korpusa hrvatskoga, od imena preko kulture, nasljeđa i jezika i sa druge strane pokušajima da se i ono što je vezano uz teritorij Republike Hrvatske na neki način pokuša osvojiti. Ista je kuhinja, iste su institucije, isti su čimbenici, osobe ako hoćete. Ispram takvih procesa Hrvatska bi trebala posvećivati daleko veću pozornost. Ne bi trebala upadati, ne daj Bože, u neku vatru, neke stalne sukobe itd. Ali imati vrlo jasnu spoznaju o tome što je na dijelu u Srbiji, a ne da se šalju iz Beograda idilične priče kako je Beograd otvoren grad, kako se tu jako dobro jede, pije, da su Srbi, to je sve u redu. Ja to potpisujem, ja živim ovdje. Ali to nije cjelina političkih procesa koji ima. Hrvatska nije ozbiljno zabilježila slučaj filma Dara iz Jasenovca. Hrvatska nije ozbiljno, ne odnosi se sprem onoga što je na planu komemoriranja i stvaranja određene politike sjećanja kada su u pitanju 90. godine. Mi to, nažalost, svakodnevno proživljavamo. Kako je došlo do toga da se oko 17.000 ljudi nacionalno, dakle etnički nacionalno, izjašnjava bunjevcima? Vi ste za sebe i sami rekli da ste bunjevac, ali Hrvat. Dakle, bunjevac je više nekakva regionalna odrednica, mogli bismo to tako reći, poput Zagorac, Slavonac, Dalmatinac. Upravo tako. To je jedno od regionalnih imena koje je vezano po svim svojim obilježjima, objektivnim markerima za identitet suvremenog hrvatskog nacionalnog korpusa. U Srbiji, a na tragu povijesti još iz vremena Ugarske, postoji jedna snažna politika da se dio Hrvata, bunjevaca, ranije i šokaca, sada se to isto aktualizira, pokuša stvaranjem zasebne nacije kroz društveni inženjering to otrgnuti. A društveni inženjering počiva na sljedećim pretpostavkama i politikama. Markirati sve što je hrvatsko negativno. Nas optužiti za neku vrstu identitetskih grablježivaca, da smo instrumenti Zagreba, agenti itd. Vezati povijesne činjenice samo uz onoga što je vezano isključivo uz bunjevačko ime, gdje se sve, cijela povijest onda krivotvori. Njih politikama pozitivnog priznanja, materijalno-financijskim podrškama
i političkom, kako bih rekao, političkom prezentacijom izuzetno nagrađivati. Danas im je poželjno biti Bunjevac, a ne Hrvat. Danas im je perspektiva daleko, kako bih rekao, bolja, snažnija ukoliko zanječite svoju pripadnost hrvatskom narodu. Koliki je problem asimilacija Hrvata u Srbiji? Ne mislim samo na Bunjevce, nego oni koji se možda izjašnjavaju među vremenu kao Srbi u nekoj drugoj ili trećoj generaciji. Vidimo tu i neke poznate osobe, neke i politički istaknute, neke sportaše, javne osobe koji dakle se sad tako izjašnjavaju. Dakle, je li to nekakav neminovan proces koji je teško zaustaviti? Asimilacijske politike nikada nisu slučajne. Vi imate prirodne procese, miješane brakove, integraciju uz zatomljavanje identitetskih svojih sastavnica i to je ono što se bilježi svugdje u svijetu. Moramo samo razlikovati situacije ukoliko se neka vrsta asimilacijskih politika kreiraju i planski provode i ukoliko vaša konverzija ili vaše identitetske preinake nisu dragovoljne. Naravno da nema prisile, naravno da to nije proces koji ima neku vrstu, kako bih rekao, represivnog nekoga elementa, ali se na jednom sofisticiranijem planu vrlo lako može vidjeti tko iz kojih razloga, iz kojih motiva, najčešće su to egzistencijalni i ekonomski, da i vezani uz ostvarenje svojih profesionalnih ciljeva, da se mimikrija i preinaka otuđenje događa iz tih razloga. Naravno da mi se s time ne mirimo, da imamo cijeli niz aktivnosti koje hoće to razobličiti i ukazati i na povijesne falsifikate kroz različite vrsta tumačenja onog povijesnih procesa koji su dovodili toga i naravno ukazujući na nepravedne politike. Samo ću vam reći jednu stvar, kada su u pitanju Hrvati, kulturno i političko središte je Subotica, na naše najvažnije kulturne priredbe dođe drugi red dužnosnika grada Subotica. Kada Bunjevci, ne Hrvati, imaju svoje priredbe, dođe najviša razina iz Republike koja šalje daleko snažnije, pozitivnije poruke. Mi smo rekli da u politici priznanja mora doći do jednakopravnosti, da politički dužnosnici najvišeg ranga moraju slati poruke koje čujemo u Hrvatskoj, gdje predsjednik vlade Andrej Plenković vrlo jasno, nedvosmisleno i ispravno kaže hoćemo da Srbi budu integrirani u cjelokupnu strukturu hrvatskog društva i države. I nikada nije imao problem s time. Ovdje toga imate. Nažalost, mi ne možemo s time izaći na kraj i zato su podrške koje mi očekujemo kada je u pitanju Republika Hrvatska, njezina veća vidljivost na, da tako kažemo, terenu među nama, sa posjetama, sa porukama koje bi bile ohrabrujuće, sa gestama podrške koje bi onda i oni koji su u vlasti razumjeli da iza nas neko stoji, da smo mi objekt određene brige, da nas određena država uvažava i vodi računa, to onda izaziva naravno respekt i smanjuje moguće negativne politike priznanja kada su u pitanju druge stvari. Idemo na kratak predah, gospodine Žigmanov, za reklame, pa ćemo nastaviti prezin i malo više ćemo razgovarati o političkoj situaciji u Srbiji uoči izbora u travnju. Uskoro smo natrag u presingu. Večeras u presingu uživo iz studija N1 u Beogradu Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Izbori su zakazani za travanj, dakle i predsjednički i prijevremeni parlamentarni. Hoćete li vi kao stranka izaći na te izbore i s kim? Naime, sami ste rekli da morate ići u koaliciju ako želite osvojiti mandat u Narodnoj skupštini Srbije. Jeste li već donijeli odluku o tome? Smisao političkih stranaka jeste da sudjeluju u najvažnijem događaju kada je u pitanju demokracija, a to je izbori za strukture vlasti. Mi smo odgovorna stranka koja je to nedvosmisleno i do sada pokazivala, unatoč
ovakvim ili onakvim rezultatima, jer mislimo da za sudbinu političke stranke drugog puta nema. Rekao sam ranije što je najveći deficit naše sudbine u političkom životu Srbije, to je odsustvo garantiranih mandata, ne možemo samostalno to izboriti i nama je uvijek, pred nama je uvijek prilika da se predizborno opredijelimo. Dakle, na prošlim izborima išli ste sa ujedinjenom oporbom, hoćete li i ove godine ići, vidimo da je objavljeni su kandidati danas za predsjednika Zdravko Ponoš, za gradonačelnika Beograda Vladeta Janković i za tu vodeću na listi Skupštine Marinka Tepić Ujedinjena Srbija. Je li to opcija s kojom ćete ići na izbore? Mi o tome još nismo ozbiljno razgovarali. Mi pratimo kao živa politička stranka što je sve na sceni, pratimo koje su poruke, gledamo tko što sve nude kada je u pitanju manjinska zajednice, pripadnici manjinskih zajednica. Pratimo kada su u pitanju teme kao što su evropske integracije. Pa što mislite o ovoj opciji? Mislim, dva mjeseca je nešto malo više do izbora. Dakle, vjerojatno ćete morati ubrzati te razgovore, pregovore. Kako vam se čini ova opcija? Je li se opozicija u Srbiji uspjela ovaj put uistinu ujediniti? To je najšira opoziciona platforma koja sada postoji. Postoji još nekoliko linija. Jedni predvode zelene stranke i nekoliko manjih regionalnih stranaka. Desnica je također unutar sebe vrlo snažno posložena. Isto ide u nekoliko kolona. Grupacije oko Srpske napredne stranke još se uvijek ne zna tko će sve biti u njoj i Srpska socijalistička partija Srbije sa Ivicom Dačićem, aktualnim predsjednikom Skupštine, izlazi samostalno. On će vjerojatno podržati kao svog predsjedničkog kandidata Aleksandra Vučića, a sve ostalo je otvoreno. Mi šaljemo poruku, hoćemo da razgovaramo, hoćemo da vidimo ko šta u ovim kontekstima nude, što su im predizborne platforme. Za koga ste otvoreni za te razgovore? Za sve. Je li opcija SNS? Mi smo za sve otvoreni za razgovore. Pitanje je samo hoćemo li i što dobiti. Vi morate imati svoje jasne političke zahtjeve kada su u pitanju ideološke, kada su u pitanju Hrvati. Hoćemo proaktivni odnos države i kreativne politike koje su usmjerene rješavanju naših problema. Hoćemo vrlo jasno osudu zločina iz 90. godine i zabrana onima koji su ih činili za javno djelovanje. Ne treba zaboraviti da kapetan Dragan, pravomoćno osuđen za zločin nad Hrvatima u Hrvatskoj, ima svoj područni ured u Subotici, a Vojislav Šešelj, što je još veći paradoks, koji će biti sudionik i na ovim izborima, ima svoj regionalni ured u Hrtkovcima, mjestu gdje je protjerivao Hrvate i zašto je među ostalim osuđen za zločine. Kad ćete donijeti odluku onda? Dakle, jeste li nekom bliži uopće od ovih opcija koje ste naveli? Naravno da oni koji su posvećeni evropskim integracijama, oni koji su posvećeni vladavini prava, onima kojima je stalo do razvoja demokracije i koji bi imali određenu vrstu pozitivnog odnosa spram hrvatske zajednice, koji će imati regionalne politike. A koje su to koalicije od navedenih? Pretpostavljam, volio bih da je više njih. Vidit ćemo kada budu sve iznijeli svoje programe i platforme, kada budu vrlo jasnije i konkretnije odredili svoje političke programe. Treba znati da jesu izbori zakazani, ali oni još uvijek nisu i raspisani. Dakle, ne znate u ovom trenutku mi reći koja od ovih koalicija bi bila na tom tragu onoga što tražite ili možete reći? Vrijednosno, sigurno da su proevropske snage koje su posvećene demokraciji, kulturi i vladavini prava, manjinskim politikama i manjinskim zajednicama, one koje su nama prijemčivije. A to je li to ova Ujedinjena Srbija ili, kako ste rekli, zeleni i regionalni? Neka za sada ostane tajna, da ne ispane da unaprijed sve moram reći. Upozorili ste zapravo da se pokušava ponoviti crnogorski scenarij kad je riječ o Hrvatima, da se razjedine. S druge strane, neke druge hrvatske stranke u Srbiji vas optužuju da ste na neki način, da i niste njihov predstavnik, da ste zauzeli tu poziciju da predstavljate sve Hrvate zahvaljujući delegatima iz Subotice u Hrvatskom nacionalnom vijeću. To govore, dakle, Hrvatski demokratski forum, Hrvatski građanski savez. Kakva je ta politička scena hrvatska zapravo u Srbiji i koliko je razjedinjena? Hrvati u Srbiji nisu blaženici, niti su sveci. Hrvati u Srbiji pokušavaju artikulirati određene interese,
sa više ili manje uspjeha. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, čiji sam ja predsjednik, je jedina stranka koja ima razgranatu mrežu svojih mjesnih organizacija, njih je sada 33, koji su organizirani u 5 podružnice, koji ima više od 1500 članova i koja je uspjela za izbore za Hrvatsko nacionalno vijeće mobilizirati više od 5000 građana punoljetnih koji su svojim potpisom ovjerili kandidature za elektore za izbor za Hrvatsko nacionalno vijeće. Sve ostale udruge, kvazi udruge koje su mahom, iza kojih stoje mahom pojedinci, čak kad kažu za nama ne idu njihove supruge i djeca, nisu uspjeli sakupiti ni za nekolicinu toga. Naravno da postoji moguće nezadovoljstvo, naravno da u demokraciji kritika jeste legitimna, ali kada vidite što oni prigovaraju meni ili grupaciju koju ja predvodim, onda je to smiješno. Vi iz njihovih programa i djelovanja ne možete vidjeti ni jednu proaktivnu stvar za što se oni zalažu, koliko su radili na promidžbi organizacije. Konkretno, kako odgovarate na optužbe Zvonimira Perušića iz Hrvatskog demokratskog foruma i Tomislava Stantića iz Hrvatskog građanskog saveza da ste zloupotrebljavali sredstva i vaše stranke i Hrvatskog nacionalnog vijeća i Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata? Pozivom mjerodavnih institucija nek dođe da provjere to. Mjerodavne institucije koje se tim pitanjem bave, a ne paušalnim i od strane drugih intencionalno usmjerenih optužaba, ne želim odgovarati. Neka dođu. Jedna od institucija, Agencija za borbu protiv korupcije, još 2016. vas je opomenula zbog prevelike koncentracije dužnosti. Dakle, u tom trenutku bili ste i zastupnik u Skupštini Srbije i vijećnik u Gradskom vijeću Subotice i direktor ovog zavoda i član upravnog odbora Radija Subotice. Jeste li u međuvremenu ispunili te uvjete? Dobro, znamo, više niste zastupnik, ali što je s ovim drugim funkcijama? To su također neistinite optužbe. Agencija za borbu protiv korupcije nije kazala da sam u sukobu interesa. To su tri razine vlasti. U jednom trenutku... Dobili ste neku vrstu javne opomene od njih, ako sam ja dobro shvatio. To niste čitali priopćenje Agencije za borbu protiv korupcije, nego interpretaciju... Ne, čitao sam baš na ćirilici njihov dokument danas. Na neki način mi djeluje kao ukazuju vam. Ono, nije nikakva kazna bila. Ali dakle, što je s tim? Nisam bio u sukobu interesa i nisam imao preveliku koncentraciju moći. Znači, to je to. Tako rješeno. Je. Dobro, evo vidjet ćemo. Znači, dinamična je ta i scena među Hrvatima. Koliko vam to može zapravo odmoći u ambiciji da uđete u Narodnu skupštinu Srbije? Vidite, mi smo u situaciji da se za hrvatsko pitanje ne zanimaju samo pojedinci i osobe iz hrvatske zajednice. Mi smo i naši uspjesi koji nisu mali, kad je u pitanju ovaj saziv Hrvatsko nacionalno vijeće i kad je u pitanju Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, koji u proteklih nekoliko godina se nametnuo kao ključni politički čimbenik, koji jasnije artikulira svoje stavove, koji ima određenu vrstu respekta u političkom polju, da to nekome i smeta. Ne onih iz hrvatske zajednice koji se tobož brinu za neke zloupotrebe ili za koncentraciju moći, nego spram onih koji su naši ideološki neprijatelji, spram onih koji jasno ukazivanje da je bilo zločina 90. godina, da u demokratskom društvu ne može ratni zločinci da se bave javnim poslovima, koji ukazuju i zahtijevaju od predsjednika države da dođe u Kukujevce, kada imaju određenu vrstu strateške podrške od ključnih institucija Republike Hrvatske kao što je vlada, kada imaju odličnu suradnju sa brojnim ministarstvima, ne samo sa Ministarstvom vanjskih poslova, nego sa Ministarstvom za regionalni razvoj i fondove Europske unije, kada imaju raširenu mrežu suradnje sa gotovo svim županijama, sa 40-ak lokalnih samouprava, kada ste umreženi i kada pokušavate čuvati dostojanstvo i neku stvar, naravno da to nekom i smeta. I naravno da se penetrira onda i u naše redove i naravno da se radi i predizborni politički inženjering. Jedina stranka koja se tome odrprla jeste Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, a ja sam sve mjerodavne institucije upoznao sa onima koji su izlazili na izbore, koji su kao jedina hrvatska opcija bili, kada su u pitanju identitet građana i način na koji su prikupljali potpise. Još jedno pitanje, kad ste sad spomenuli dobru suradnju i sa Hrvatskom i s ministarstvima, zašto kritizirate hrvatskog veleposlanika u Srbiji Hidajeta Biščevića? Prije godinu dana ste ga kritizirali, pa
je predsjednik Milanović rekao da će ga pozvati na razgovor. Je li se u međuvremenu vaš odnos promijenio? Viđate li se, razgovarate li? Kakav je sad taj odnos? Vi, kada je u pitanju vaša suradnja kao političkog subjekta sa tijelima nečega što je država, kao što je Republika Hrvatska, suverena članica Europske unije, sa vrlo razvijenom demokracijom, sa integriranošću pripadnika manjinskih zajednica, kao što je Srpska, u svoje društvo i u državne strukture imate, i za to smo se izborili, naišli na sluh kod premijera, redovitu komunikaciju, otvorili smo brojne programe podrške koje uspješno i bez ikakve trunke realiziramo. No ti susreti su dva puta godišnje, ti susreti imaju određenu svoju političku dimenziju i ti susreti imaju određenu vrstu konkretnih posljedica kada je u pitanju podrška određenim kapitalnim, prije svega, programima koje mi realiziramo. Naravno da je politika i svakodnevni život, da ona pretpostavlja operativu, da ona pretpostavlja komunikaciju i naravno da mi moramo znati na koji način i sa kojim sve, kako bih rekao, sadržajima se uspostavljaju svakodnevni odnosi sa Republikom Hrvatskom, za ono za što smo mi sa Republikom Srpskom. A što konkretno veleposlaniku Biščeviću onda zamjerate? Mi smo zamjerili njemu da je prošlo godinu dana od njegovog boravka u Srbiji, a da nije posjetio u Subotici ključne institucije. Na koji način ćemo mi ostvariti komunikaciju? Mi smo svi bili kod njega u veleposlanstvu, iskazali mu dobrodošlicu, predstavili se, rekli što radimo, u kojim područjima, i nakon godinu dana nije posjetio nijednu ključnu instituciju. Mi smo, je li ga danas posjetio? Onda je posjetio nakon povratka iz Zagreba, a nakon toga nije posjetio. Danas je bio u vladi autonomne pokrajine Vojvodine, gdje smo mi iz medija saznali da je bio. Među ostalom se razgovaralo i o položaju hrvatske zajednice. Mislite li da je to korektno da se o nama razgovara bez nas, da se prije nama nije govorilo što mi razumijemo kao vlastitu poziciju, što mi razumijemo kao problem, na koji način mi cijenimo da bi on onda u bilateralnom susretu, to je legitimno, razumijete, to iskomunicirao i poslije toga eventualno nama referirao što je dogovoreno. To je bio slučaj i sa dogovorom, razumijete, kada je u pitanju moja, to jest naše pozicije u republičkoj vladi, da je on rekao, izašao u javnost, da je dogovorio sa predsjednikom republike četiri pozicije, to je onda, već smo o tome govorili, objavljeno da sam ja državni tajnik, a nama nije rekao što je dogovorio. Pa da li smo mi... Recimo, evo konkretno, danas mu zamjerate što vas se nije kontaktirao prije tog bilateralnog susreta sa vojvođanskim premijerom, i što nakon toga vas nije brifirao susretu. Je li to vrsta suradnje kako ste očekivali od njega? Gledajte, komunikacija sa diplomatsko-konzularnim predstavnicima treba da je postrana, intenzivna. Ne na saslušanje da je on sad meni referio i tako dalje. Vi znate što je komunikacija sa diplomatsko-konzularnim predstavnicima. On je prvi put da se dogodilo. Isto je bio slučaj u Sombora i Subotice. Ne možete vi u ime moje, naše zajednice, odlaziti bez... Ne sa mnom, pazite, ako sam ja problem, možem se ja skloniti, nije problem, razumijete. Ali da se mimo nas razgovara o nama, pa to su kolonijalni kodovi koji imaju ruski gubernatori. A zašto mislite da se to događa? Mislim, gospodin Biščević je iskusni diplomat, da ne kažem senior u Ministarstvu vanjskih poslova, već je davno stekao dob za mirovinu, ali su ga zadržali kao provjerenog diplomata. Dakle, kako objašnjavate onda ovakve poteze? To je pitanje za njega. Ja mogu samo reći da on nema osjećaj za manjinsko pitanje i da ima obrasce djelovanja koje sam rekao kako neki puta liče. Na što neki puta liče? Jeste li na to upozorili i njegovog šefa, ministra Radmana, koji je nedavno bio u Subotici, ako se ne varam? Mi nismo u poziciji Kalimera da se tužakamo na onome što jeste. S vremena na vrijeme ukazamo na slabosti. Mislim da je ministarstvo svjesno toga i mislim da oni traže način na koji da se to popravi. Vi ste mogli vidjeti da je prije nekoliko dana i župan Anušić, gostujući u jednom talk show političkom Budnici, rekao da je bio nekoliko puta kod nas i da nikada nikoga iz diplomacije nije vidio. Zar mislite da je redovno i da je to u redu, mislim kao neka vrsta prakse, da mi artikuliramo određene sadržaje u društvenom životu, u području kulture, u području politike, a da nas ne prate oni koji su zbog nas
ovdje. Naravno. Kako komentirate doduše neslužbeno objašnjenje Ministarstva vanjskih poslova koje je bilo objavljeno u medijima nakon vaše kritike, da zapravo Hrvatima u Vojvodini skrbi ili je zadužen konzulat u Subotici, a ne veleposlanstvo u Beogradu? Gledajte, dvije su različite razine, kako bih rekao, statusa toga. Veleposlanstvo je politički daleko važnije, kako bih rekao, tijelo. Naravno da i konzulat u Subotici postoji, naravno da imamo velikih i još većih problema u komunikaciji sa strukturom koja je u generalnom konzulatu. Naravno da smo registrirali određene aktivnosti koje su usmjerene protiv interesa hrvatske zajednice, da smo detektirali različite objede koje dolaze iz tih krugova protiv mene, da sam ukrao neki novac, da imam koncentraciju moći. Naravno da smo detektirali i određene aktivnosti kada su u pitanju miješanje unutarnje političke odnose i relacije kroz afirmaciju onih koji o meni govore da sam koncentrirao moć i tako dalje. I na to smo ukazivali, no kako pomaka nema, mi živimo i sa time. Ukazali smo čak i na činjenicu da moje najbliže suradnike, osobe iz konzulata, upozoravaju da ja kvarim mladež, da ja ću upropastiti djecu i tako najgore moguće, da ne povjerujete koje sve spletke. A kada su u pitanju... Oprostite, ako sam dobro shvatio, dakle, zaposleni u konzulatu Republike Hrvatske u Subotici su govorili protiv vas, vašim suradnicima. Tako je. Organizirali su urotu protiv mene, govorili pijani u kafićima da su krenuli rušiti Žigmanova, ali da su pogriješili jer se ne može izvana i tako dalje i tako dalje. Pokušali su preko Hrvatskog nacionalnog vijeća razbiti strukturu zajednice i tako dalje. Imate sve... neke dokaze za to? Jeste li upoznali vlasti u Zagrebu s tim? Gledajte, ja nisam prijavljivač dežurni koji će ukazivati na slabosti djelatnika određene institucije. Vrlo dobro se zna, Subotica nije Moskva, nema 25 milijuna stanovnika, ima 100 tisuća, svi znaju sve što se događa. Gdje se organiziralo ureta, gdje se i što pilo, jelo i što se govorilo i poduzimalo. Nismo u Kalimero situaciji, zašto da se bavimo sa muhama oko nas, mi smo kazali ni na jednu objedu nećemo odgovarati, mi znamo da radimo ispravno, po našem razumijevanju i dobro, spremni smo na otvoreni razgovor i kritiku, ali da mi sada idemo i kažemo, ključne stvari smo iznijeli. Na samom smo kraju emisije, pa jedno pitanje. Vidio sam zapravo da postoji suradnja Hrvatskog nacionalnog vijeća iz Srbije i Srpskog narodnog vijeća iz Hrvatske. Ne znam koliko intenzivna, ali postoji kao nekakve manjinske zajednice, dakle, u tim državama. Može li ta suradnja dva vijeća, dva manjinska vijeća, biti most prema boljoj suradnji i državnih vlada? Imamo suradnju i sa SDSS-om. U području kulture imamo suradnju sa Srpskim kulturnim društvom Prosvjeta, sa nekoliko srpskih kulturnih udruga iz Baranje, Istočnog Srijema i Slavonije. Imamo razmjenu naših kulturnih proizvoda, informativnih glasila, redovito se čujemo, posjećujemo manifestacije, imali smo čak i nogometne utakmice prije korone. Naša suradnja sa Srbima u Hrvatskoj je uzorita i na taj način pokušavamo doprinijeti relaksiranju odnosa i pokazati da suradnja nema alternativu. Nedavno je u Novom Sadu bio predsjednik SDSS-a i SNV Milorad Pupovac na obilježavanju 200 godina od rođenja Josipa Runjanina, čiji grob je u Novom Sadu, a predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasna Vojnić bila je na njihovom božićnom domjenku. Imali nečega višega ili boljega, mi u domenima naših skromnih moći pridonosimo i povećanju razumijevanja, relaksiranju odnosa i međusobnom učenju. I vaša poruka, evo na kraju, ako možete u jednoj rečenici, službenom Zagrebu, što očekujete od njega u prvom redu? Povećanje podrške, istrajavanje na podršci onim programima koji jesu, povećanje podrške i osnaživanje operativne sadržinske komunikacije i suradnje na svakodnevnoj razini sa njihovim predstavnicima ovdje. Hvala vam, gospodine Žigmanov, što ste evo bili gost u presingu N1 Hrvatska, makar i ovako iz našeg studija u Beogradu. Znam da ste morali doći iz Subotice.
Pa bilo je zanimljivo, vjerujem da će biti još prilike. Hvala i vama i nadam se da ste zadovoljni sa onim što ste čuli. Hvala još jednom, hvala i vama poštovani gledatelji na pozornosti. Vidimo se u presingu ponovno idućeg tjedna. Doviđenja.